Čuo sam jednu kinesku poslovicu koja kaže sljedeće. Najduže putovanje počinje prvim korakom. I zaista je to tako. Pogotovo kada se radi o obitelji. Beba započinje svoj život u obitelji. Nastavlja ga kada odraste u braku i završava ga u krugu obitelji. Nema ničega pod ovim suncem što bi se događalo izvan obiteljskog konteksta. Zato se ne kaže uzaludno da je osnovna stanica ljudskog društva obitelj. Međutim, čudno je to da se o braku i obitelji ponajmanje govori u odnosu na što šta drugo. Više vremena se provede u pripremi za vozački ispit nego za život u braku. Isto tako, koliko je potrebno znanje i priprema za brak, toliko je bitno i stalno održavanje braka. Obitelj je bila i ostala osnovna stanica ljudskog društva. Znate li zašto? Ima nekih pojava koje i ne možete objasniti bez biblijskog pogleda na svijet. Naprimjer, porijeklo sedmice. Isto i sa brakom. Mi ne možemo ispravno i potpuno protumačiti porijeklo i svrhu braka ako se ne okrenemo biblijskom pogledu na svijet. Taj izvještaj je jednostavan, napisan već na samom početku Biblije. Ako otvorimo prve stranice Biblije, Postanak, prvo poglavlje, 27. stih. Tako stvori Bog čovjeka na sliku svoju. Na sliku Božju stvori ga muško i žensko stvori ih. Bog je prema ovom izvještaju stvorio dva spola, muško i žensko, koji jesu različiti. Fizički je to odmah uočljivo, barem bi tako trebalo biti. Međutim, naročito u 20. stoljeću, pokušali su se umanjiti ili izbrisati psihološke razlike među spolovima i uloge u životu. To je dovelo do pozitivnih, ali i negativnih posljedica. Koje su pozitivne posljedice? Pozitivne su da je skinuto vjekovno poniženje sa ženskog spola zbog diskriminacije i zlostavljanja. Uostalom, Biblija odgovara na pitanje kakav je status žene u odnosu na muškarca. U istoj knjizi Postanka, u drugom poglavlju, čitamo 18. stih. Tada reče Gospod Bog, nije dobro čovjeku da je sam. Načinit ću mu pomoćnicu koja mu pristaje. U originalu, u hebrejskom se koristi riječ neged, što doslovno znači prema njemu ili u skladu s njim. Muž i žena se međusobno nadopunjuju. Evo drugog teksta u istom poglavlju, 21 i 22. Zato Gospod Bog pusti dubok san na Adama i dok je on spavao, uze mu jedno rebro i ispuni mjesto opet mesom. Gospod Bog načini ženu od rebra što ga je bio uzeo čovjeku i dovede je čovjeku. Sama činjenica da je prva žena Eva stvorena od Adamovog rebra, a ne od glave ili noge, govori da žena ne smije biti podjarmljena mužu, niti dominirati nad mužem, već da su oba spola jednaka. Treći tekst kaže u čemu su jednaki. U Galaćanima u 3. poglavlju u 28. čitamo sljedeće. Nema tu više ni Židova, ni Grka, nema više ni roba, ni slobodnjaka, nema više ni muškoga roda, ni ženskoga, jer ste vi svi jedno u Kristu Isusu. Oba spola, muški i ženski, imaju jednaku dvostruku vrijednost. Stvoreni su po Božjem obliču ili Božoj slici. Iskupljeni su žrtvom Isusa Krista. Ali tu su i negativne posljedice. Pokret za ravnopravnost spolova u 20. stoljeću je doveo do određenih negativnih posljedica.
umanjile su se ili negirale psihološke razlike među spolovima i uloge u životu, iako su po vrijednosti oba spola jednaka. Razlike između muškaraca i žena su i naučno ispitivane. Postoje li zaista određene psihološke razlike između spolova i jesu li muškarci i žene podjednako sposobni za sve vrste poslova? Evo što nauka kaže o psihološkim razlikama. Još 1966. godine Maccabi ispituje dotadašnjih 1600 studija o razlikama među spolovima. Nastavljaju se ova istraživanja zajedno sa Jacqueline i 1974. godine se donose određeni zaključci. Blok 1976. potvrđuje njihova istraživanja. I rađene su još istraživanja i evo nekih kumulativnih rezultata tih istraživanja. Ženski spol ima veće verbalne sposobnosti. To je poznato i bez istraživanja. Ima veću osjećajnost za opipljivo. Veće izražavanje straha i zabrinutosti. Veću potrebu za prijateljstvo. Muški spol ima veće prostorne sposobnosti. Možete primijetiti da muškarac lakše i brže parkira auto, generalno govoreći. Veće kvantitativne sposobnosti. Brže rješavanje problema. Ne znači da je uvijek i bolje. Veću agresivnost. Postoje, vidite, razlike između muškog i ženskog spola i na psihološkom polju. Na osnovi toga se biraju i zanimanja. Imate više muškaraca u prirodno-matematičkim granama, više filozofa i teologa. Usput rečeno, nije lako sjetiti se nekog filozofa ili teologa žene. Imate više muškaraca u tehničkim granama. S druge strane, žena ima više u poslovima zdravstvene njege. Više prevoditelja, učiteljica. Vidite, postoji prirodna podjela poslova prema fizičkim i psihološkim karakteristikama. Interesantno je da biblijski stav o razlici između muškog i ženskog spola su potvrđeni ovim naučnim rezultatima. Ili drugim riječima, naučni rezultati potvrđuju Bibliju. Na početku smo citirali Postanak prvo poglavlje, gdje kaže da je Bog stvorio dva spola, muško i žensko. Namjerno je navedeno posebno riječ muško i riječ žensko, da se istakne postojanje različitosti. Treće poglavlje Postanka naglašava da je Bog izvršio podjelu u poslovima prema fizičkim i psihičkim karakteristikama muža i žene. Zašto je to tako? Zašto je Bog načinio razlike, fizičke i psihološke razlike između muškarca i žene? Zbog funkcija koje trebaju obavljati ili različitosti uloga. Recimo nešto prvo o ženi ili majci. Rekli smo da je verbalna sposobnost ženskog spola veća. Ova sposobnost je sudbonosna za razvoj djece. Djeca u ranim godinama stiču osnove vokabulara i sintakse jezika imitiranjem. Majka je ta koja stalno govori djeci. Dok radi, ona objašnjava i djeca uče govoriti. Vidite zašto je važna verbalna sposobnost ženskog spola. Drugo je takozvano afektivno područje ili područje osjećaja. Majka prenosi na svoje dijete ljubav i brižnost. Ono što se smatra da je bitno za mentalno zdravlje je da beba i malo dijete iskuse topao, prisan i stalan odnos sa svojom majkom ili zamjenom za majku u kojem oboje nalaze zadovoljstvo i radost.
Djeca koja su rasla bez majke ili zamjene za majku, kao što su bile guvernante, kasnije mogu osjetiti određene posljedice. Međutim, opazimo treće vrlo važno područje, a to je područje vrijednosti. Pitanje vrijednosti je bitno u odgojnom procesu. Ko će predstaviti moje vrijednosti mom sinu i kćeri i biti spreman odgovoriti na njihova pitanja u razdoblju najvećeg interesovanja? Ženina uloga u domu, uloga majke je kao uloga srca u tijelu. Mada se ono ne vidi, sudbonosno je za normalno funkcioniranje tijela. Recimo nešto o muškarcu. Liderska sposobnost mu nalaže da okupi članove svog doma i promovira opće ljudske biblijske vrijednosti. On je glava doma koji je spreman žrtvovati se za dobro svoje obitelji u želji da se izbjegne diskriminacija između spolova. Moderno društvo je upalo u jamu diskriminacije prema bračnom drugu, prema djeci, dajući im domove bez učitelja. I u zaključku ovog dijela mogu reći, stabilnost obitelji, to je stabilnost cjelokupnog društva, direktno ovisi o shvaćanju i prihvaćanju uloge muža kao stabilnog, poštenog, pravičnog i širokogrudnog lidera obitelji i uloge majke kao duše odgojitelja i srca doma. Kad svako ispunjava svoju odgovornost, to osjete djeca i cijelo društvo. A sljedeći put nastavljamo o braku.